istrpiti cijele vijesti, gdje mi uvjeravaju da je sve super, nema nikakvih problema. Onda moram istrpiti sport, gdje mi uvjeravaju da je Hrvatska sportska velesila, jer je neki naš skijaš osvojio fenomenalno 56. mjesto. Jer da mi voditelj vijesti nije rekao da je to fenomenalno 56. mjesto, ja bi mislio da je to 56. mjesto. Od 60. Jer su četvorica pala. I sad završi i to i dođe ono vremenska prognoza, pojavi mi se meteorolog, sav sređen u dijelu s kravatom, mislim čovjek je profesionalac, zna šta radi, kao, i krene on kao područje ciklone, anticiklone, visinskog tlaka, rekao, pojma, nemamo o čemu ti priča. Ja sam htio neke informacije o vremenu, šta je ovo, znaš, mislim ono, on ne bi ni objasnio, znaš, ko ne zna šta su ciklone i anticiklone, te ne mora gledat vremensku prognozu. 61. kad smo počeli emitiranje smo objasnili, znaš, što ću vam ja sad svaki dan objašnjavati šta su ciklone.